Ovu istu pticu sam vidjela na planinarenju s mamom i tatom. Samo se nekako čudno ponašala. Kako se čudno ponašala? Pa ne znam, činilo mi se kao da je krilo slomljeno. Kao da je nekako ozlijeđena. Ovo je jarebica kamenjarka i moguće da ste ju sreli baš kad je imala gnijezdo. Ona se gnijezdi na tlu. Njezino gnijezdo je skriveno u vegetaciji na samom tlu. I kada ona osjeti da se neka opasnost približava njezinim mladim ptićima ili jajima koja čuva, zna se ponašati tako da glumi da je ozlijeđena, da je lagan plijen i odmiče se od gnijezda kako bi potencijalnog neprijatelja odvukla dalje od svojih mladih koje želi zaštititi. Znači, moguće da ona nije bila ozlijeđena, već je glumila ozljedu. Tako je. A kako to da ste ovdje izložili pored izmeta? Isto dobro pitanje. Jarebica kamenjarka se inače hrani uglavnom biljnom hranom. Bobicama, različitom biljnom hranom, ponekad kukcima. Međutim, dok se mladi razvijaju, mladi ptići, trebaju dosta proteina u svojoj hrani, a ponekad te proteine nalaze u ličinkama muha, muha koje su ostavile svoja jašca upravo u izmetu ovaca. Zato smo ju ovdje izložili pored ovčjeg izmeta, s obzirom da je ovčji izmet ponekad izvor hrane za mlade ptiće jarebice kamenjarke. Kako zanimljiva priča. Ovdje u muzeju se može zaista svašta naučiti. Danas sam otkrila brojne ljubavne zavrzlame u svijetu prirode. Hej, zaljubi se u muzeju.